Dobro jutro, balkonske dnevnici. Puni mjesec je u jarcu. Za vrijeme punog mjeseca uvijek se savjetuje da se malo sjedi sam sa sobom i da se ne poduzimaju nekakve velike akcije, zato što su nam um i emocije i tijelo onako na suprotnim stranama i nešto nas krene stiskati ako nije riješeno. Kad imamo situaciju od koje nam nije dobro, ono često što radimo je da pokušavamo izbjeći. To je sad taj puni mjesec u jarcu. Jarac je ono, nema emocija, ja ću se time baviti kasnije. Prvo ću baviti ono što moram. Kad izbjegavamo ući u to kako se mi osjećamo radi toga, nego nazovemo frendicu i pljujemo, on je kriv, ona mi je to namjestila, ja bi to mogla da... ulazimo u to izbjegavanje i odbijamo se suočiti s time. Ništa ne morate raditi osim sjest, sami sa sobom i, kako se ja od ovog osjećam? Izdano, uplašeno, tužno, iznevjerena sam, osjećam se jadno, šta god. Samo se trebate susresti sa tom emocijom. Ništa više, jer ona će onda naći svoje mjesto i mi ćemo preći preko nje. Jer to kad izbjegavamo to susretanje i osjetiti nešto, je samo produžena patnja koja samo nalikuje na osjećaj sigurnosti. Okay. Budite sa sobom, budite si dobri.